Dobar dan, dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, ovo je Vijest dan. Uoči današnje nove runde, Hrvatska sanira štetu od Oluja. U Istri potraga za nestalim Talijanom. U Zagrebu 1000 ljudi na terenu. Slavonija apelira za pomoć. Heroji su i ovoga puta vatrogasci koji su imali preko 4000 intervencija. Ovih dana gost Dnevnika, zato je glavni zapovjednik vatrogasaca Slavko Tucaković. Sabor drugi dan maratonski zasjeda, glavna tema plinska afera i tko je veći prijatelj šefa PPD-a Vujnovca. Gošće Dnevnika, liderica Možemo Sandra Benčić i komunikacijska stručnjakinja Ankica Mamić. Doznajemo podatke e-vizitora u Hrvatskoj, više od 1 milijun turista. Vrhunac sezone obilježile gužve na cestama. I u sportu derbi svih derbija nakon preokreta završio pobjedom Hajduka. Leko kaže, to je plod rada i zaslužene sreće. U samo 3 dana Hrvatska se 2 puta suočila s velikim nevremenom. Ono jučerašnje poharalo je Istru, Kvarner, Zagrebačko područje i Slavoniju. U Istri se još traga za Talijanom nestalim na moru. U glavnom gradu 1000 ljudi radi na sanaciji. Iz isto tako pogođene Slavonije pak apeliraju da im se pomogne jer su nekoliko dana kasnije bez struje. Stiglo je naglo, kao i 19. srpnja, u isto vrijeme, slabija nego neki dan, napravila je štetu. Zbog kratkog spoja nestalo je struje, na ceste su ponovno padala stabla i letjeli su limeni krovovi. Dan poslije, najčešći zvuk u Zagrebu ovog tjedna, obitelji u Maksimiru nevrijeme je srušilo stabla u dvorištu. Zbog štete na strujnim kablovima, 2 dana živjeli su u mraku. Znači, bili smo bez struje od srijede od 4 sata kad se to dogodilo do jučer 48, u 4:30 popodne. Znači 48 sati smo bili bez struje, već je bila malo panika za meso, škrinju, frižider su potopio. A ovo drugo smo se punili gdje smo stigli. To je bilo prestrašno. Nikad u životu se nisam toliko bojala koliko sam se bojala taj dan. Od jakog vjetra nisu čule niti pomišale na prizore koji će ih zateći po smirivanju nevremena. Telekomunikacijski kablovi i dalje su u kvaru. Telefon, internet, to ne. To je sve iščupano, to kad je padalo, to su sve žice, odjednom sve ovo grano je povuklo, sve žice dole na pod i tako da je bilo opasno i hodat okolo, ali ne zna se gdje ima struje. Te sreće nije bio Zlatkov automobil na Borongaju kojega stablo nije zaobišlo. Popravak mu se, kaže, vlasnik ne isplati. Krov totalno, šajba prednja, ma sve, ne mreš tu ništa napraviti. Vrata je izbijena sva, zadnja vrata je razbijena, sve. Nisam jedini, ne. Mislim, to mene tješi, ali je to tak. Ne možeš ništa protiv prirode. Ovakvo nevrijeme u Zagrebu ne pamtim, baš kao ni susjeda Manda. Ja sam sad već starija i ovo nisam doživjela što sam sad doživjela. Ovo je zbiljam kataklizma. Poplavljeni stanovi, fekalije, loša kanalizacijska infrastruktura. Ovakva nevremena dodatan su stres za Snježanu i njezinu obitelj. Za lošeg vremena već se 30 godina muči s ovakvim prizorima u svom stanu u suterenu stambene zgrade. Znači, to bude vode preko koljena. Su stanari, dođu tu dolje, izbacuju s nama vodu. Vatrogasci, hitna, policija, niko se neće javiti da napravi zapisnik. Grad Zagreb ignorira sve. Mi cijeli život radimo, imamo govna u stanu. Znači, od 91. od kad smo tu. Na sanaciji šteta od 2 nevremena radi oko 1000 ljudi. Samo nakon jučerašnjeg vatrogasci su imali 300 intervencija. Najviše dojava iz zapadnog dijela grada. U jednom satu prosječno odrađujem između 20 i 30 intervencija, a priljev novih intervencija je od 15 do 20 u satu. Tako da se polako smanjuje taj broj, iako imamo još 350 intervencija na čekanju. Pa 90% je riječ o uklanjanju stabla i uklanjanju grana. Osim toga imamo i uklanjanje limenih krovova, nadstrešnica, reklama, panoa. Sve što god je moglo letjeti, sve je letjelo. Ovakva nevremena ne čude meteorologe. Napominju da su klimatske promjene nešto s čime ćemo se i u buduće morati nositi, kao i s novim olujama koje nastaju zbog toplinskog vala. Toplinska kupola se pomiče prema jugu i mlazna struja se spušta prema jugu. Sad i poremećaji dolaze sve južnije i južnije. Tako da smo jučer imali već zahvaćeno područje koje je bilo od Istre do Šibenika, negdje Punta Planke, pa onda u unutrašnjost prema Slavoniji i Baranji. U unutrašnjosti opet očekujemo reprizu,
kasnije poslije podne i navečer, ali ne toliko intenzivnu kao onu koja je bila prije tri dana. Vatrogasci i sve službe na terenu ponovno savjetuju građanima da ih zbog velikog broja poziva kontaktiraju samo u slučaju životne ugroženosti. Nataša Vidaković, N1, Zagreb. Stotine stabala, uništeni automobili, kamp kućice, krovovi objekata i jedne škole. Srušena golemokontejnerska dizalica. Posljedice su to nevremena na zapadnoj obali Istre te na Kvarneru i u Rijeci. Za jedriličarem koji je pao u more i dalje se traga u akvatoriju Novigrada. Nekoliko je turista lakše ozlijeđeno. Spustila se kako i priliči, iznenada i pomela sve pred sobom. Poharala je zapadnu obalu Istre, najviše Novigrad. Raskopala je centar za stotine stabala. Šef turističke zajednice stanuje blizu, gleda i ne vjeruje. Trajalo je 3,5 minute, 4 minute. Bilo je najintenzivnije što sam ikad u životu mogao vidjeti, a rezultati se vide u našim parkovima koji su poharani gotovo do daske. Nažalost, jedna osoba nestala. Talijanski jedriličar na moru ispred Novigrada. U trenutku slanja ovog priloga još se traga za njim. Nekoliko kilometara južnije, nevera je na Glavarske okrenula kamp Sirena. Lakše je ozlijeđeno nekoliko turista, pravo čudo s obzirom na silinu vjetra. Drvo palo na glavu i... Ali dobro, što... mogli ste i gore proći. Malo ruka, malo glava, ovdje i to je to. A bit će okej. Bit će okej, super. Jeste se preplašili? Puno. 30 kamp kućica je naprosto zgnječeno, 40 šatora je otpuhano, dvostruko više onih dodataka, pred šatora, nadstrešnica. I ova slovanska obitelj pretrnula je od straha. Naše tvor je sad bilo u trgovini, u Plodinama. A jedan sin, unuk je ostao tu i bio sa sudama tu. Ne? I onda su trčali u WC. A mi kad smo došli iz Plodine van, tu je bilo sve srušeno. 10 automobila ostalo je ispod stabala. Limari će trljati ruke. Komunalci, silna mehanizacija na terenu i vatrogasci dakako. Za neke se stvari ipak možemo pripremiti, kažu. Kad počinje nevrijeme da stanete automobilima, ali ne pod stabla. Od djeteta su nas učili da se pod stablo ne smije ići radi grmljavine, a sada je radi pada. Prema na otvorenom prostoru, ako se čovjek našao na brisanom prostoru pješke, nije mogao uletiti negdje u neki objekat da se zakloni, onda ne pod stabla, ne blizu zgrade, nego jednostavno nek čučne negdje u zavjetrinu, pa čak ako treba da legne i nek se smoči ko miš, ali će sačuvati glavu. I onda Rijeka, kontejnerski terminal Brajdica. Najteži predmet koji se srušio u ovoj oluji bila je gotovo 800 tona teška Samsungova dizalica koja je pala na kontejnerski brod bez ljudskih žrtava. Pa bilo je jačih udara vjetra, ovo je specifičan po smjeru iz kojeg je dolazio, dakle obično je to sjevero-istok, dakle naša čuvena bura. Ovog puta su naleti vjetra došli iz smjera Opatije, odnosno sa čistog sjevera ili tramontana, kako mi kažemo. To je potpuno drugačije, a šine od dizalice su upravo polegnute u tom smjeru i zato se uopće dogodio ovaj nesretni događaj. Šteta se utvrđuje, bit će velika dakako, ne samo ova vidljiva, trenutačna, već i zbog zaustavljanja svih operacija na tom dijelu terminala. No kad se promisli da je netko mogao doista ostati ispod ovog golemog krana, sve je u drugom planu. Ranko Stojanac, N1. Ista jučerašnja oluja poharala je područje još nekoliko županija, između ostalog Bjelovarsko-bilogorske, Brodsko-posavske, Virovitičko-podravske, Osječko-baranjske i Vukovarsko-srijemske županije. Ljudi na području Slavonije, koji su i prije tri dana pretrpjeli ogromne štete, poručuju da im ne stiže dovoljno pomoći nakon svega. Načelnik općine Josip Štorek apelira da im se pomogne prije svega uključenjem električne energije. O svemu se govorilo i na izvanrednoj sjednici Sabora s kojoj su oporbeni zastupnici pozvali Hrvatsku vojsku koju evo vidite u Cerni da pomogne Slavoniji. S terena im je u obilasku snaga odgovorio ministar obrane Mario Banožić koji kaže da vojska i onako nije na trgu nego je na terenu i da oni rade sve što je u njihovoj moći. Posljedice su katastrofalnih razmjera. Gotovo svaka kuća je oštećena u ove dvije vremenske nepogode koje su zadesile naše područje.
Rekao bih da je više od 1000 stambenih objekata oštećeno, a na gospodarstvenim objektima i poljoprivrednim usjevima da i ne govorimo. Osim stambenih objekata, štete su i na javnim i sakralnim objektima. Također, šteta je i na javnoj infrastrukturi, tu ponajviše mislim na električnu infrastrukturu. Četvrti smo dan bez struje, tu mislim na općinu DVD, Dom zdravlja te pojedine naše ulice. I ukoliko ne dođe struja tijekom današnjeg dana u pojedine ulice, naši mještani će moći baciti smrznutu hranu koja im je potrebna za buduće razdoblje. Uključeno je danas ovdje 250 vojnika koji su raspoređeni u tri općine i jedan grad. Ovdje danas Cerna i isto tako Privlaka, Tompojevci i grad Otok. Hrvatska vojska će ovdje biti dokoliko god to bude potrebno i naravno nastavit ćemo daljnju komunikaciju koja mora biti isključivo preko stožera civilne zaštite. Iz vlade su poslije podne priopćili da je premijer Andrej Plenković održao sastanak s članovima vlade, županima stradalih županija te predstavnicima svih nadležnih službi. Na njemu je zatraženo od svih župana i lokalnih stožera da žurno podnesu sve dodatne zahtjeve za interventnim snagama, opremom, građevinskim materijalom i drugim potrepštinama kako bi se što prije pomoglo stanovništvu i normaliziralo stanje na terenu. Premijer je pozvao sve da budu agilni, brzi i da budu učinkoviti, a vlada je najavila financijsku i svaku drugu pomoć. Na ovom je sastanku kao šef jedne od nadležnih službi, a to je hrvatskih vatrogasaca, bio i Slavko Tucaković, glavni vatrogasni zapovjednik, kojeg pozdravljam. Dobar dan, dobrodošli gospodine Tucaković. Evo, na putu ste, hvala vam što ste našli vremena da nam se javite u Dnevnik. Proteklih nekoliko dana tisuće vaših kolega sudjelovali su i sudjeluju još u sanaciji šteta. O kolikom broju vatrogasaca i intervencija se radi? Dobar dan i lijepi pozdrav svim gledateljima. Nažalost i danas vatrogasci diljem Lijepe naše rade uklanjaju posljedice ovog olujnog nevremena gdje smo imali evo i nažalost i smrtne posljedice. Dakle, preko 4300 vatrogasnih intervencija je do malo prije bilo, 12.500 vatrogasaca je na terenu i evo radi se tijekom cijeloga dana. Izvršili smo određene promjene ljudi i nove smo uputili iz Splitsko-Dalmatinske u Sisačko-Moslavačku, Koprivničko-Križevačke u Sisačko-Moslavačku, a evo tijekom večeri, večeras i tijekom sutra ujutro dostavit će se 30 agregata iz 5 županija sjeverozapada Hrvatske. Je li pomoć došla do svih kojima je ona bila potrebna ili jest potrebna? Pomoć je potrebna puno i puno je zahtjeva. Evo radimo jedan po jedan, jedno po jednu intervencija se odrađuje, zaprima se. Dakle, veliki broj intervencija, velika pomoć je potrebna na svim lokacijama i evo zaista činimo sve ono što možemo, što je našoj moći. Ja bih rekao vatrogasci nadljudskim naporima daju sve od sebe da pomognu i da dođu do svakoga građana i da pruže ruku. O kakvim se sve intervencijama radi, naravno možemo logički pomisliti o nekima o kojima je riječ i je li pritom bilo problema, odnosno i ozlijeđenih vaših ljudi s obzirom na veliki broj koji ste spomenuli? Dakle, i na onu prvu oluju, dakle kada smo imali jednog ozlijeđenog vatrogasca na području grada Zagreba, nažalost imali smo jedan smrtni slučaj u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Jednog vatrogasca ozlijeđenog na otoku Rabu, kojega je također grana pogodila, oni se dobro oporavljaju, međutim, evo, izgubili smo jedan život i zaista bilo je jako teško dobiti takvu informaciju, sve nas je to skupa pogodilo. Nažalost, imali smo i ozlijeđenih građana, to smo vidjeli i evo, ja bih rekao, jučerašnji dan je jako dobro prošao, jer evo, posebno na Istarskoj, u Istarskoj županiji, Primorsko-goranskoj, gdje je zaista došlo vrlo jako olujno nevrijeme. Odmah smo sve snage otišle van u kampu, nešto pogrebanih osoba, dakle lakše ozlijeđenih i to je na sreću završilo tako. Da, rekao sam na početku emisije da ste vi vatrogasci ponovno naši heroji s obzirom na to da ljeti gasite požare. Kad biste usporedili te dvije situacije, što vam se čini, što je izazovnije, što je po život opasnije i vatrogasaca, ali i građana? A nažalost,
Čujemo vas, nastavite gospodine Tocrković. Čujete me, jer ja ne vidim čujemo, vas. Čujemo. Dakle, nažalost, velika je materijalna šteta koja je nastala ovih dana, jer posebno našim građanima, dakle, nema struje, dakle, otišli su krovovi, kiša se ponovo spušta, dakle, to je velika, velika materijalna šteta na poljoprivrednim usjevima, a kad usporedimo sa požarom, ne znam što bi rekao što je gore. Dakle, u jednom i drugom slučaju uvijek je velika materijalna šteta, strada ono sve što godinama ljudi stradaju. Naravno, tu smo uvijek da pomognemo da budemo u svakom trenutku u svoje građane. I na kraju osvrnimo se i na ono što je obilježilo i jučerašnji dan, a i onaj dan 19. kad je bila velika oluja u Zagrebu i u Slavoniji. Više apela je stiglo od svih nadležnih službi građanima da ih zovu samo u slučaju neposredne životne opasnosti. Što to znači, da pojasnimo još jedanput za u buduće, kako bi onda i vi sami mogli svojevrsnu trijažu napraviti važnosti nekog poziva ili intervencije? Dakle, vrlo je bitno ne zakrčiti dolazne pozive, znači na broj 193 ili 112, dakle da zaista malo, kako bih rekao, kad se dogodi zaista životno ugrožen je čovjek da traži pomoć i da zaista vatrogasci mogu doći na mjesto, jer može se dogoditi da je telefon zakrčen i da je dojavu nemoguće dati i onda zaista onda nastanu problemi. Naravno da je apel svima, najbolje da sami si prije svega pomognemo da zaista ne izazivamo sudbinu, jer zaista ako nam padne krov, odlovi se komad lima, a mi to sve skupa snimamo ili želimo loviti neku bolju sliku, ne biti blizu drveta, ne biti zaista niti auto, parkirati blizu drveća, skloniti se u čvrsti objekat i dakle zaštititi se dok takva jedna, evo vidjeli smo, orkanska oluja ne prođe. A onda u nekom trenutku, dan, dva ili kad već poslije, nazvati i vas da riješite to palo drveće i ostalo, jer to može čekati, jel' tako? Ma, može se. Dakle, sve ono što može čekati, bitni su nam ljudski životi, pomoć u nesrećenima i dakle dati ono najbitnije da čovjeku možemo odmah pružiti prvu ruku, ne daj Bože da nam se što dogodi, a vidjeli smo da je ova oluja odnijela, nažalost, i živote. Gospodine Tucaković, hvala vama vatrogascima na svemu što radite za nas i hvala vam što ste bili gost Dnevnika N1. Hvala i vama i velike pozdrav svim vatrogascima i zaista želim nam svima sreću da ovo prođe i da se što prije završi i sanira. Nevrijeme ponovno i u Srbiji. Jedno dijete je poginulo, najmanje 5 osoba je spašeno sinoć u Novom Sadu. 12-godišnje dijete nastradalo ispred jedne zgrade, ali se još ne zna je li žrtva strujnog udara ili groma, jer je zatečeno pored elektroinstalacija. U novosadskom naselju Detelinara vjetar je srušio kran s obližnjeg gradilišta koji je pao na 3 susjedne zgrade i oštetio više stanova. Ulice su bile zakrčene polomljenim granama, dok su brojni automobili oštećeni oborenim drvećem. Mnogi dijelovi grada bili su bez struje. Olujno nevrijeme napravilo je znatne štete i na još nekoliko područja u Vojvodini. Stigle su i snimke tornada koji je jučer prije podne praćen ledom veličine teniske loptice poharao Milano. Snažno nevrijeme pogodilo je sjeverni dio pokrajine Lombardije u Italiji. Padala je tuča veličine teniskih loptica promjera 7 do 8 cm, a i u sjeveroistočnom dijelu Milana, kao što vidite, snimljen je svojevrsni tornado. Olujni vjetar je u tom dijelu Italije rušio stabla, tuča je oštetila mnoge automobile, a 2 podvožnjaka je poplavila voda. Zbog toga su talijanski vatrogasci u petak ujutro imali 110 intervencija i to zbog poplava oštećenih krovišta i srušenih stabala. Gledate Dnevnik N1 u nastavku koji emisije donosimo. Doznajemo podatke e-vizitora. U Hrvatskoj više od 1 milijun turista. Vrhunac sezone obilježile gužve na cestama. Izvanredna sjednica Sabora, kao i jučer, vjerojatno će potrajati do iza ponoći. Jučer o štrajku u pravosuđu, danas o plinskoj aferi. Vladajući odbijaju prijedloge oporbe koje je potpisao predsjednik Milanović, ali to ne znači da će sjednica završiti bez zaključaka koje će oni predložiti i o kojima bi se trebalo glasati sutra ujutro. Inače, 10 oporbenih klubova zaključkom traže da vlada razriješi uprave HEP-a, HERA-e, HROTE i državnog tajnika za energetiku Ivu Milatića. U sabornici i u subotu cirkus od prve minute. Za ovo je kriv na čelu hobotnice te Andrej Plenković, a vi ga podržavate i branite. Postavljate pitanje gdje je vlada. Vlada je tu. Predlagatelja nema. A gdje je Penava, muči me to, a gdje je Penava, jo, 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 jo. Ako se sjećate te pjesme.
Izvolite, povreda Poslovnika. Gospodina Borića uopće neću komentirati, to mene uopće ne zanima. Ali ću vas komentirati, vi ste mi ovako slatki. Znate? Vidite, nastavljate, pazite, jučer ste imali s gačicama, danas sam vam sladak. Malo ste mi neobični, kolega Mlinarić. Sad bi vam nešto rekao, ali nije za javnost. Rekao bi vam ja nešto. Gdje je gospodin Penava? Penava je u prigradskom naselju Sotin, koje je jučer doživjelo nevrijeme, sa svojim građanima, sa svojim ljudima. Hvala vam, za razliku od vas koji se sprdate sa hrvatskim narodom i sa hrvatskim ljudima. Kolega Mlinarić, nismo mi sazvali ovu sjednicu. Ima Hrvatska važnijih problema nego što su ovi. I zastupnici su bili na terenu, jučer je bio savjet za Slavoniju. Dakle, nije da je samo kolega Penava tamo, nego su i drugi. Ostatak rasprave i prepucavanja na relaciji Most, Domovinski pokret, HDZ, SDP. Savršeno je u cinik svela Kata Peović. Nastavlja se u tom tonu sukob na desnici, koji se može nazvati igrokaz Pavlo Vujnovac nije moj prijatelj. Pavlo Vujnovac je tuđi prijatelj. Svako svakome danas pokušava valiti Pavlu, Pavla ili Pavu Vujnovca, kao vrući krumpir. Ako Vujnovac danas nije umro štucanja, onda nikad neće. Možda je pomoglo što su govornici često griješili u njegovom imenu i prezimenu. Što je to zapravo poveznica Zorana Milanovića i Mosta? Pavao Vujanac je poveznica. Zašto se mi ovdje danas nalazimo? Nalazimo se zbog sukoba Mosta i Domovinskog pokreta. Svi mi ovdje smo žrtve vašeg sukoba, izmišljenih priča i potrebe da se svidite nekome drugom. Meta Mosta nije vladajuća većina, nego je Domovinski pokret. Jako bitno da hrvatska javnost to shvati. Ja sam Zlataru dobio prvostupanjsku presudu protiv tajkuna Pave Vujnovca. Što tiče Domovinskog pokreta, kakve ima veze sad Domovinski pokret? O čemu vi pričate? Osim što vi zajedno, Domovinski pokret i određene emisije i ti što napadate... Hvala, kolega Bulj. U odsustvu većeg kalibra u ime vladajućih ključnu poruku šalje Milorad Pupovac. Traži odgovornost onih koji su doveli do ovakvog stanja, kao prvo nedjelovanjem i zakašnjelim djelovanjem. Kao drugo, ono što govori opozicija, eventualnim pogodovanjima. No izgleda posebno ga ljuti ono treće. A to je obračun za vlastite interese. Zato ne treba odgovarati ni Andrej Plenković, zato ne treba odgovarati ni vladajuća koalicija. I nitko ne može i ne treba biti kišobran za djelovanje takvih ljudi. Nema dvojbe, među Plenkovićevim partnerima ima više oni koji smatraju u najmanju ruku šef HEP-a već je morao otići. No ovom saboru neće neki tamo Milanović stavljati riječi u usta, poručuje Pupovac. Dobro, možda ne baš tim riječima. A ja ću reći, ovaj sabor, ako što treba usvajati, usvojit će svoj zaključak. I evo, po prvi puta moram reći da se obistinilo ono što je zapravo predsjednik Milanović rekao, imamo jedno veliko ništa. Mi ćemo te zaključke, isto kao i zaključke oporbe, odbiti. Međutim, u ovom trenutku Hrvatska demokratska zajednica zajedno sa svojim koalicijskim partnerima usuglašava i razgovara o zaključcima koje ćemo predložiti i o kojima će se sutra u konačnici glasati u 10 sati. Pitanje je ima li zakonodavna vlast uopće pravo tražiti od izvršne da u hitnom roku imenuje odgovorne za aferu, prejudicirajući i kaznenu odgovornost koju je u svoje ruke već preuzeo DORH. Ako u parlamentarnom sustavu vlada odgovara saboru, onda Boga mi, Sabor ima pravo davati određene upute vladi. Kada je u pitanju politička odgovornost? Kaznena odgovornost nema veze niti sa Saborom, niti sa vladom. Kaznena odgovornost je stvar prvo državnog odvjetništva, a onda sudova. I u to niti ne ulazimo. No daleko od toga, jer gotovo svi govornici prejudiciraju kaznenu odgovornost kako HEP-a koji je prodavao plin, tako i kupca koji ga kupovao, a premijera prozivaju kao glavnog krivca. Ivan Hrstić, N1 Zagreb. Andrej Plenković, kapo di tuti kapi. Hvala. Idemo sada i uživo do Hrvatskog sabora u kojem još traje izvanredna sjednica. Onda nas čeka koordinatorica stranke Možemo, Sandra Benčić, saborska zastupnica. Dobar dan, dobrodošli gospođo Benčić. Dobar dan. Možete nam reći u kojoj smo fazi u Saboru sada, neposredno prije početka dnevnika? Vidio sam da je bila stanka, a nakon ove svađe s predsjedavajućim Jandrokovićem i nekim oporbenim zastupnicima kojima je, koliko sam shvatio, oduzeo pravo govora.
Pa dakle, od samog jutra i sam predsjednik Sabora Jandroković, ali i apsolutno svi zastupnici HDZ-a pokušavaju opstruirati ovu raspravu, bilo na način da govore potpuno van teme, bilo da pokušavaju zaustaviti raspravu o onome o čemu zapravo govorimo, a to su gubici HEP-a koji su nastali po, naravno, našem mišljenju, ne slučajno, ali koje će sigurno građani na kraju platiti. Dakle, HDZ u ovom slučaju zaista nema niti jedan argument validan koji bi mogao iznijeti kao opravdani razlog zašto uprava HEP-a još nije smijenjena i onda na različite druge načine i smicalice pokušavaju zaustaviti ovu raspravu. To samo pokazuje njihovu razinu očaja, ali pokazuje i razinu straha HDZ-a od ove teme, jer mislim da su svjesni da na ovoj temi bi zapravo moglo doći do ostavki sve do vrha. Dakle, ne samo do razine HEP-a, ne samo do razine ministra Filipovića, nego do i razine Andreja Plenkovića. Dakle, mislite da bi ovo moglo koštati glave, po navodnicima, odnosno karijere i samoga premijera? Zašto? Pa ja ću vam evo sad vrlo jasno reći zašto ja to mislim. Dakle, Andrej Plenković je 29.6. saznao za ovu aferu i odmah su bili poznate sve ključne okolnosti te afere. Nekoliko ključnih činjenica. HEP nije tražio izmjenu uredbe zbog koje je došlo do viškova plina. I kad je došlo do viškova plina, HEP i dalje nije upozorio ministra niti premijera da dolazi do viškova koje oni ne mogu prodati na tržištu, nego će morati na aukciji dati bud zašto. Takve eksplicitne komunikacije od strane HEP-a nije bilo i to je na kraju krajeva bilo potvrđeno i na Odboru za gospodarstvo. Druga stvar, HEP nakon toga kreće ne u skladištenje plina, nego ga kreće stavljati u transportni sustav kako bi zapravo Plinacro ga morao dati na aukciju. Kada spominjem skladištenje plina, vi znate da je HEP kao argument navodio to da nije bilo mjesta u skladištu Okoli jer je Okoli pun. Pun je dio koji je HEP-ov. Međutim, drugi korisnici Okolija su itekako imali mjesta u skladištu. Zašto HEP nije tražio od drugih zakupnika skladišta Okoli da prepuste svoje prazne dijelove skladišta da HEP u njima skladišti plin? To je nešto što je uobičajeno, nešto što je potpuno normalno i nešto što je HEP bez problema mogao napraviti. Evo reći ću vam jedan od korisnika koji je tamo imao samo 14% kapaciteta popunjenih od svog ukupnog 100% kapaciteta je Plinacro. Zašto Plinacro nije uzeo HEP-ov plin i skladištio ga u Okoliju, nego pustio da kroz transportni sustav završi na aukciji gdje će se prodavati bud zašto. Iz HDZ-a odgovaraju baš zbog ovoga što ste malo prije rekli, kako HEP nije obavijestio, a to je evidentno postalo i na Odboru za gospodarstvo nikoga iz Vlade o toj cijeloj situaciji, da zašto bi onda odgovarao netko tko je ministar i zašto bi odgovarao sam premijer, a vi kažete da bi ga ovo moglo koštati. Evo, mogu vam vrlo jasno objasniti. Da je premijer 29.6. ili 30.6. ili 1.7. 2.7. smijenio upravu HEP-a, tada ne bi bio odgovoran. U trenutku kada je prošlo više od 3 tjedna od kada se znaju apsolutno sve okolnosti ovog slučaja, kada je poznata čak i činjenica da PPD nije mogao kupiti ovaj plin i te količine, a da nije imao točno tolike manjkove, i kada je poznato da su ti manjkovi koje on tada imao bili 4 puta veći od ikada poznatih, od kad se vodi, dakle, kad se vodi evidencija, od ikada poznatih manjkova u ljetno vrijeme, od kad je sve to poznato, Andrej Plenković ne smjenjuje upravu HEP-a, mada postoje indicije da se možda radilo o trgovanju informacijama, odnosno insajderskom trgovanju, i ostavlja upravu koja je možda bila upletena u to. U tom trenutku je odgovoran i on, jer je to njegova odluka da štiti upravu HEP-a. Ja ću ponoviti, trenutno se rade izvidi unutar HEP-a, a mi imamo istu onu upravu zbog koje se izvidi rade. Imaju li pristup dokumentaciji i mogu li je uništiti? Imaju li pristup možda svjedocima koji bi mogli svjedočiti i mogu li ih zastrašivati? Da. A ko je odlučio da imaju takav pristup?
Andrej Plenković. I zato je suodgovoran. Postoje li neki novi elementi zbog kojih biste vi zaključili da se tu radi zaista o insajderskom trgovanju, da je tu netko s nekim u vezi i tko uopće? To je i neki prigovor HDZ-a. Oni kažu sve što smo trebali reći, rekli smo na odboru za gospodarstvo i što bismo trebali na ovoj sjednici sada raditi kad je sve poznato. Vidjet ćemo na kraju da hoće li tko odgovarati. Mi na ovoj sjednici trebamo izglasati da uprava HEP-a mora otići. To je ono zašto smo sazvali izvanrednu sjednicu. I da moraju otići svi u lancu koji su odgovorni za ovu aferu. To je ono što je naš prijedlog zaključka. Što se tiče samog HEP-a i indicija, ne izgleda uopće uvjerljivo da bi PPD imao toliku količinu manjkova u lipnju, kakvu nikad niko nije imao, ne jedan puta veću, dva puta veću, tri puta veću, nego četiri puta veću od rekordne ikada, kako bi mogao kupiti točno te količine plina. Druga situacija je da imamo informacije da je, primjerice, direktorica HEP Plin Opskrbe u vrlo bliskoj rodbinskoj vezi sa jednom od direktorica PPD-a. To ne znači nužno da su upravo one te, ali je li normalno da uprava HEP-a, dakle, ne te gospođe, nego uprava HEP-a da ne zna to ili da se pravi da to ne zna, a imamo indicije već godinama da informacije iz HEP-a cure prema PPD-u. I još jedno pitanje, ključno pitanje. Je li se HEP javljao na sve natječaje javnih opskrbljivača, dakle, lokalnih tvrtki koje imaju obavezu pružanja u obavezi su pružanja javne opskrbe, je li se javljao na sve natječaje? Ako se nije javljao na sve natječaje, pa onda nije li samo odgovoran i da je došlo do tih viškova? Dobro, pa o kojim se to osobama radi u PPD-u i HEP-u, kako se one zovu? I temeljite li na toj informaciji ove svoje sumnje o insajderskom trgovanju informacijama? Ne. Dakle, ne na tima. Dakle, sumnje na insajdersko trgovanje zapravo proizlaze samo i isključivo iz činjenice da HEP nije pokušao skladištiti plin u Okoliju kod drugih zakupnika i spojeno sa informacijom da je PPD imao točno onoliko manjkova koliko mu je trebalo da kupi 63% plina od HEP-a i da je to vrlo neobičajeno da bi neko imao tolike manjkove u ljetu. Dakle, samo iz toga. Ova informacija je zapravo informacija koja meni više govori o načinu upravljanja u HEP-u i o tome da je moguće da već duži niz godina zapravo privatne tvrtke na neki način pokušavaju imati svoje veze unutar javnih tvrtki kako bi zapravo dolazili do informacija koje će im omogućiti da se na tim javnim tvrtkama zapravo bogate ili sklapaju poslove. Dakle, radi se konkretno o direktorici HEP Plin Opskrbe koja se preziva Glavašić i radi se o gospođi koja je jedna od direktorica PPD-a, gospođa Glavaš. Recite mi još na kraju, ovo će potrajati i danas, sutra je predviđeno glasanje. To je informacija koju imamo iz drugih izvora, samo da kažem, dakle, to je informacija koju imamo iz drugih izvora, međutim, to je informacija koju HEP trebao provjeriti i reći, to je informacija koju ministar također je trebao znat, kao što je ministar trebao znat da postoji opravdana sumnja da se radi o trgovanju informacijama, sumnja, ne kažem da jest, ali sumnja u to, s obzirom na to da se poklopila ta prekrasna slučajnost da niti je HEP koristio skladišne kapacitete drugih u Okoliju, da je PPD imao rekordnu negativu da bi mogao kupiti toliko plina od HEP-a i da je na tome toliko profitirao. Dakle, pa to je jasno da izaziva opravdanu sumnju, dovoljno da se smijeni ta uprava. Dobro, i na kraju kratko, potrajat će i danas ova sjednica, sutra je glasanje. Vi ste svoj prijedlog zaključka, barem u ovom dijelu plinske afere, onda i za onaj pravosudni dio pripremili. Predsjednik Republike u pozivu na sjednicu rekao što bi on htio da se zaključi. Vladajući kažu, oni će svakako dati svoje zaključke, evidentno računajući na većinu glasova, da će završiti onako kako oni žele. Hoćete li i u tom slučaju smatrati ovo pobjedom i potrebnim da se uopće dogodilo? Ja zaista ne znam
kako bi izgledalo prema javnosti da Sabor ne raspravlja o drugoj ogromnoj plinskoj aferi u manje od godinu dana. Dakle, prije manje od godine dana imali smo oštećenje INE, isto u plinskoj aferi, za više od milijardu kuna. Sada imamo oštećenje HEP-a koje će se pokriti iz državnog proračuna, dakle novcima građana. Ko su ljudi koji uopće dovode u pitanje da bi u globalnoj energetskoj krizi Sabor naravno trebao raspravljati o tome koriste li se prirodni javni resursi Republike Hrvatske za privatna bogaćenja onih koji su ili članovi HDZ-a ili onih koji su njihovi financijeri. Pa kako to nije za izvanrednu sjednicu i zašto uopće to neko postavlja kao pitanje? Dakle, bez obzira na zaključke sutra koji budu usvojeni. Dakle, što se sami zaključaka tiče, evo ja želim vidjeti ko će nakon svega iznesenog glasati za to da ostane uprava HEP-a koja, ako je bilo kakvog pogodovanja, ima i dalje pristup svim informacijama, svoj dokumentaciji, svim mogućim svjedocima i dalje je na poziciji moći unutar HEP-a. Kako će to utjecati na istragu? I jesu li oni koji sutra dignu ruke protiv zaključka zapravo zaštitili upravu HEP-a s jedne strane i onemogućili temeljitu i efikasnu istragu s druge strane? Evo, ja im postavljam to pitanje. Hvala vam gospođo Benčić, možete se pridružiti kolegama u sabornici, bili smo uživo ondje, pa i ondje nastaviti polemizirati s njima i pitati ih isto. Hvala vam. A mi ćemo u Dnevniku nastaviti razgovor o ovoj temi. Moja gošća je komunikacijska stručnjakinja Ankica Mamić. Dobar dan, dobrodošli gospođo Mamić. Evo, slušali ste i gledali ovaj razgovor. Ova dva dana, rekli ste mi, pratili ste pažljivo sve što se događa u Saboru. Pitao sam sad na kraju gospođu Benčić hoće li bez obzira na zaključke koji evidentno će biti, kako sad stvari stoje, izglasani onako kako žele vladajući, da, ona smatrati ovo pobjedom i potrebnim. Ona kaže voljela bi vidjeti da neko glasa protiv zahtjeva da se smijeni upravo HEP-a. Pa, ja bih rekla da je zapravo gospođa Benčić ovu današnju temu dobro adresirala. Ako uspoređujemo ovu aferu s onom plinskom aferom koja se dogodila prije gotovo godinu dana, ne trebate zaboraviti da je tada vlada ekspresno povukla članove, hrvatske članove uprave INE. Dakle, oni su morali dati ostavke zapravo na svoja mjesta, iako su kasnije, koliko znam, nastavili zapravo voditi sudski proces o opravdanosti toga. I pritom je isto tako vlada poslala na odgovornost i članove nadzornog odbora INE. Mi do sada još nismo u ovoj cijeloj aferi, niko nije spomenuo nadzorni odbor HEP-a i niko ne spominje da bi članovi uprave trebali barem dati onako pristojno svoje mandate na raspolaganje vladi dok se ne raščisti što se i kako dogodilo. Iz ovog što je gospođa Benčić sada uživo rekla, zapravo ja sam čula dosta novih podataka koji nisu bili do sada u eteru. Dakle, ja sam pratila i sjednicu odbora za gospodarstvo na vladi o toj temi. Gospođa Benčić je sada ovdje iznijela jedan cijeli niz podataka, što znači da oporba ima zapravo dobre izvore i u HEP-u, ili, jer najvjerojatnije ovi podaci zapravo dolaze iz HEP-a. I u tom smislu, kad usporedimo te dvije afere, stvarno je čudno da je uprava HEP-a još uvijek tamo gdje je. Uprkos čak i izvanrednoj sjednici Sabora, koja nije bila potrebna za prošlogodišnju plinsku aferu, odnosno nije se dogodila. Dakle, u tom nekom dijelu mogu reći da oporba ima sad dobar cilj, ako je cilj traži da uprava HEP-a odstupi i da nadzorni odbor isto tako po zakonu o trgovačkim društvima preuzme svoj dio odgovornosti u toj priči, onda je to moguća jedna mala pobjeda. Ali kad gledam u grubo ovo što sam gledala u dosadašnjoj raspravi, ja sam jučer praktički cijeli dan provela gledajući Sabor, ne znam koliko hrvatskih građana se može tim podatkom
pohvaliti. Danas sam imala iz nekih privatnih razloga dva manja prekida, morala sam nekoliko puta otići. Ali ono što je recimo mene osobno zasmetalo, dakle, potpuno je jasno da je HDZ od početka pokušao opstruirati. Iz oporbe su morali na to biti spremni. Oni tu sjednicu nisu željeli, ta sjednica njima ni na koji način ne odgovara, ne odgovara im već i same činjenice da ju je sazvao predsjednik. I naravno da će glavni obstruktor svake normalne rasprave, gospodin Zekanović, koristiti svaku priliku da iznervira zastupnike, da ih prisili da izađu. Ja sam na Twitteru jučer komunicirala dosta sa saborskim zastupnicima različitih opcija, pa su oni rekli mi ne možemo slušati Zekanovića, mi izlazimo. Pa on baš to želi, ne? On to baš radi zato da vi izađete i da im se dogodi ono što im se dogodilo danas. U svakom slučaju, čini vam se ova akcija njihova smislenija nego neke druge kojima smo svjedočili. Puno puta smo razgovarali o tome što oni žele s ovim i s onim postići. Vidjet ćemo kakav će biti konačni cilj onda sutra. Spomenuli ste ova informacija koja je iznijela gospođa Benčić. Ona je rekla da su oni doznali iz nekih izvora da evo šefica jednog sektora u HEP Plinu je praktički u rodbinskoj vezi, sad ne znam koje vrste, s članicom uprave samoga PPD-a zaduženom također za plin i da tu misle da to je bar informacija koju treba neko iz HEP-a imati. Jel? Pa ja mislim da ako je to točno, ja kažem ne mogu znati da je to točno, ako je to točno to su sigurno znali i u HEP-u i u PPD-u, a s druge strane ne možete vi biti odgovorni za članove svoje rodbine. Mislim, meni je teško upravljati onim što bi moja kći eventualno mogla raditi na svom poslu, a kamoli neki bratić, sestrična ili... Dakle, u tom smislu ja ne vidim da je to neka velika poveznica i ako se takvi dogovori rade, ovo što gospođa Benčić je sada iznijela, to se ne radi na razini rođak s rođakom, to se radi na puno, puno, puno višim razinama. Dakle, to ja ne bih smatrala nekom izuzetno važnom informacijom. Činjenica je da je privatni sektor uvijek traži svoj komercijalni interes, da će iskoristiti svaku priliku koju može da zaradi više nego što bi zaradio u redovnim okolnostima. A s druge strane, na drugoj strani je javno poduzeće kojem nije prvi i jedini cilj ostvarivati profit. Kao što znamo, HEP je i preuzeo na sebe teret zapravo ovog upravljanja cijenama energenata i iz toga je i generirao velik dio svojih gubitaka. Dakle, odgovornost je uvijek na onima koji upravljaju javnim novcem, javnim sektorom, svim što je javno. U tom smislu, ta činjenica mislim da nije pretjerano važna. Pitanje je ko je kome rodbina i dobro, Sandra Benčić kaže, priznaje, HEP očito nije nikog obavijestio o tim stvarima o kojima je trebao, pa time oni ni odgovornost Andreja Plenkovića ne zazivaju zbog te činjenice, nego zbog činjenice da već koliko ima 3 tjedna nije smijenio tu istu upravu i da bi ga to na kraju moglo doći glave u političkom smislu. Mislite da može? Mislim da ne može. Mislim da ne može, da je Andrej Plenković procijenio da to njemu nanosi štetu. On bi reagirao promptno kao što je reagiralo kad se radilo o aferi Škugor, kad su hrvatski članovi uprave INE morali praktički odmah odstupiti i isto tako se je propitivala odgovornost svih hrvatskih članova nadzornog odbora. Ovdje smo, kažem, vidjeli da niti ko propituje što je radio nadzorni odbor, jer oni isto imaju svoju odgovornost, niti se od vladajućih poziva. Dobro, ali šef HEP-a je visoko pozicionirani HDZ-ovac, on je potpredsjednik zagrebačkog HDZ-a. Može li to biti situacija kao s određenim brojem ili dobrim dijelom ministara koji su smjenjivani, a do zadnjeg ih je Plenković branio, pa je onda tek podigao ručnu kad mu se to počelo približavati? Pa vidjet ćemo. Činjenica je da je odgovornost uprave HEP-a neprijeporna, a prvi od uprave je predsjednik uprave. Dakle, u tom smislu mislim da je ono što smo vidjeli na odboru za gospodarstvo i ovo što je i sada zastupnica Benčić iznijela, možemo reći da je nesporno da je uprava HEP-a nije upravljala pažnjom dobrog gospodara, što po Zakonu o trgovačkim društvima zapravo mora. Kao uprava mora voditi interesa o interesima tvrtke kojima upravlja. U tom smislu mislim da se o toj vrsti odgovornosti ne treba
treba čekati nikakve izvide USKOK-a ili ovo što se događa u HEP-u. Dakle, to je razvidno već sada i kažem ponovo, to je trebao i nadzorni odbor već pozvati upravu da se očituje ili tražiti da se očituju, izaći sa svojim priopćenjem da, jer nadzorni odbor je zapravo predstavnik države u HEP-u. Tek iznad nadzornog odbora je skupština društva, skupština je ministar. Dakle, mi još od predstavnika vlasnika, to je nadzorni odbor, nismo čuli niti jednu riječ. A vidite li vi tu elemente unutarstranačkog obračuna HDZ-u? Pa evo, ako pratimo medija, ja prirodom svog posla pratim medije, iz medija se vidi da između resornog ministra i predsjednika uprave HEP-a padaju i riječi koje nisu za javni prostor. Dakle, padaju i teške riječi, tako da sigurno da tu ima elemenata političkog sukobljavanja, da upotrijebim ipak neki pristojni eufemizam. A budući da su na neki način i predsjednik uprave HEP-a i ministar Filipović na neki način odabir predsjednika HDZ-a, sada Andreja Plenkovića, teško je sad procijeniti na koju će stranu mač, a na koju će stranu mrkva, a na koju će stranu batina. Dobro, i na kraju kratko, samo još predsjednik Republike, on je na koncu sazvao tu sjednicu. Da. Čini se nevoljko, jer je prije toga minorizirao tu štetu vizavi aktera, a onda govori o tome da koji je smisao sjednice. Na kraju to obrazloženje koje je napisao, rekao da nema smisla da on to dolazi i obrazlaže. I za tu oporbu na čiji je zahtjev to napravio, rekao da on po prilici kao profesor kojim je otključio dvoranu, pa nek igraju na koš, ali paze da nešto ne razbije. Ja mislim da predsjednik zapravo nije imao izbora, ne zbog ove današnje teme, nego zbog jučerašnje teme. Činjenica da treća grana vlasti u Hrvatskoj je u ozbiljnoj krizi i da de facto ne funkcionira. Dakle, sudbena vlast de facto ne funkcionira već sedmi tjedan i u tom smislu mislim da to na neki način ulazi u ustavne ovlasti predsjednikove, jer on se mora brinuti između ostalog i zato da zemlja normalno funkcionira. Tako da mislim da on zapravo nije imao izbora nego sazvati sjednicu, a onda je pokazao svoj karakter. Dakle, on je sjednicu sazvao, pokazao je što misli o saborskim zastupnicima ovom zanimljivom metaforom, ali opet ja često volim reći da se tu ne radi o osobama, nego da se radi o institucijama. Mislim da predsjednik Milanović ima dovoljan broj savjetnika i da je jedan od njegovih savjetnika neko ko je ili iz resora pravosuđa ili iz resora energetike ipak u ime predlagatelja trebao biti prisutan u Saboru upravo zato da se pokaže poštovanje prema instituciji Hrvatskog parlamenta. Hvala vam, gospodin Mamić. Hvala i vam. Vrhunac je ovogodišnje glavne turističke sezone. Prema podacima e-vizitora koje smo dobili od Hrvatske turističke zajednice, u Hrvatskoj je trenutačno više od 1 milijun turista, točnije 1,028,000. 883,000 je od toga broja stranaca, po broju najviše turista je iz Njemačke, Slovenije, potom Hrvatske, Austrije i Poljske. Što se odredišta tiče, trenutno najviše turista boravi u Viru, potom u Rovinju, Medulinu, Umagu i Poreču. Inače, u srpnju je u Hrvatskoj bilo 3 milijuna turista koji su ostvarili 18,7 milijuna noćenja, a to je izjednačenje rezultata u odnosu na lanski srpanj. Ove godine u Hrvatsku je došlo 9,7 milijuna turista, zabilježeno je 46 milijuna noćenja u odnosu na lani. To je rast od 10% u dolascima i 5% u noćenjima, dok je u odnosu na 2019. navedeno zapravo izjednačenje rezultata u noćenjima. Idemo sada i vidjeti kako je to izgledalo danas na hrvatskim prometnicama, što kažu turisti, što stručnjaci. Vrhunac je turističke sezone, stoga ne čudi što su hrvatske ceste krcate. Na Lučkom se čeka i prema moru i prema Zagrebu. 30 minutes, but it's okay. Putujete, jesu bila gužva na cesti? Gužve, ali savršeno. Znači, nema nervoze. Ali koji kreni od dole, ajme mu je. Neće vidi mora prije večeri, sigurno. Ali ima i onih kojima čekanje na naplatne kućice stvara nervozu. Ovdje čekamo preko 2 sata. Preko 2 sata da se plati.
cestarina, molim lijepa. Osim na autocestama, najveće su kolone na cestama u priobalju, na Krčkom mostu, u trajektnim lukama i pristaništima. Najviše gužve su i kolone bile u jutarnjim satima na samoj zagrebačkoj obilaznici smjera naplate Lučko prema moru i najviše vozila je na onom poznatom dijelu same autocesta 1 između naplate Lučko i čvora Bosiljevo 2 u oba smjera. Bio je zatvoren i tunel Sveti Rok zbog sigurnosnih razloga uslijed stvaranja kolona, pa se zastoj protegnuo na 8 km. Postoje neki problemi kad se čeka u samim tunelima, jer se u tunelima ne smije stajati, naravno, i radi sigurnosnih jednostavno protokola mora se povremeno prekidati promet kroz određene tunele u vrijeme kada se gužva i kada je tako gustoća prometa. Ceste su pune, dakle, turisti nam ne bježe, barem ne u ovoj sezoni, ali mogli bi u idućoj, jer, kako kaže gradonačelnik turističkog bisera Dubrovnika, čak 8 od 10 turista kaže da smo preskupi. Jer politika cijena u ovoj godini nije nešto čime se možemo i trebamo pohvaliti. Nitko nije lud. Dakle, ljudi ne žele plaćati nešto što je preskupo i što nema opravdanja. Kasno će nam biti ako u ovoj godini se ne osvijestimo i dobro pripremimo za iduću godinu, jer ćemo u konačnici doći u situaciju da ćemo kao Hrvatska izgubiti povjerenje gostiju. No s problemima se suočava i konkurencija na Mediteranu. I Španjolska, i Grčka, i Italija bore se s inflacijom. Pa svakako svi živimo u istim vremenima, inflatornim vremenima, dakle i konkurencija. I oni su sasvim sigurno svoje cijene prilagodili tom inflatornom dijelu ili potražnji, kao što smo i mi učinili. Međutim, onaj koji će konačnici odlučiti je li to ispravna cijena ili ispravan pristup je tržište, odnosno kupac. Godinom 2019. negdje smo na razini 2019. i za sada je to dobar rezultat. Međutim, ponavljam, pred nama je kako u dobrom, tako i možda i ne dobrom smislu još veliki dio turističke godine. Nadajmo se da će sve ostati kako treba. A turisti, barem oni koje smo sreli u povratku s ljetovanja na Jadranu, svjesni su da je skupo i na drugim destinacijama. Ako usporedimo s Njemačkom, onda je sad na nivou Njemačke s time da se u Hrvatskoj ne zarađuje kako se u Njemačkoj zarađiva. Što je jeftinije, to je gorivo što sam vidio, a sve ostalo je tako rekuć nivo Njemačke dobilo. Kad se usporedi recimo s Italijom, Grčkom, to je isto, sve isto. Have you ever been here before? Yeah, many times. And in comparison to the last years, is it more expensive now or? A little bit, I would say. Just a little? Oh, yeah. Ipak ima i onih koji su imali sreće pri odabiru lokacija za godišnji odmor. Je li bilo lijepo? Yes. Je li preskupo? Pa ne, cene su uglavnom kao i u Srbiji, osim smještaja naravno. A u kojem ste dijelu bili? Pula. Is it too expensive on the coast? Ah, no, it's okay. Povjerenje gostiju ključno je za Hrvatsku, zemlju čija ekonomija velikim dijelom ovisi o turizmu. Zato je vrijeme da ugostitelji razmisle kakvo će iskustvo, a i recenziju Hrvatske kući ponijeti turisti. Teja Mihanović, N1, Zagreb. Vrijeme je za vrijeme. Vremensku prognozu donosi Bojan Lipovčak. Vruć zrak anticiklone nad Sjevernom Afrikom i Sredozemnim morem sukobljava se s hladnim vlažnim zrakom atlantskog porijekla koji u polju niskog tlaka ciklone cirkulira nad sjevernom i srednjom Europom. Mlazna struja razdvaja hladni i topli zrak, struji sjeverno od Alpa i povremeno ih zaobiđe s južne strane, a oscilacija mlazne struje u smjeru sjevera i juga praćena je prodorima nestabilnog zraka prema jugu, te dolazi do pojave jakih nestabilnosti u vidu linija nestabiliteta praćenih pljuskovima kiše, tučom, grmljavinom i olujnim udarima vjetra. Vrijeme sutra, postupna stabilizacija. Bit će djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku, u unutrašnjosti u planinskim krajevima i to u kotlinama i uz riječne tokove moguće je u noći i pred jutro rijetka magla. Poslije podne slab razvoj dnevne na oblake, umjeren samo u planinskim krajevima unutrašnjostima gdje je moguć i pokoji pljusak. Jutarnje i noćne temperature bit će u unutrašnjosti od 14 do 19, na Jadranu topla noć s temperaturama od 21 do 26. Dan će biti topao i vruć,
s maksimalnim temperaturama od 28 do 32 u unutrašnjosti, a na Jadranu i u zaobalju od 31 pa do toplih 35. U nastavku tjedna unutrašnjosti toplo i vruće uz promjenjivu na oblaku. U srijedu i četvrtak prolaz hladne fronte uz manji pad temperature i pljuskove te grmljavinu. Na Jadranu sunčano i toplo, na sjevernom i srednjem prolaz fronte u srijedu i četvrtak očitovat će se u jugu i povećanju na oblake, a ponegdje na sjevernom Jadranu i pokoja nevera. UV indeks je vrlo visok i visok, a temperatura mora je od 26 do 28 stupnjeva Celzija. Stigli smo do kraja još jednog dnevnika. Hvala vam što ste bili s nama. Naravno, sve informacije potražite i na našem portalu N1.info.hr, mobilnoj aplikaciji te društvenim mrežama. U programu N1 nastavljamo pratiti izvanrednu sjednicu Sabora. Podsjećam, jučer je trajala do iza 1 sat i za ponoć ukupno 16 sati. Eto, jutro su počeli ponovno u 9.30 i još uvijek raspravljaju danas o plinskoj aferi, jučer o štrajku u pravosuđu. Glasanje je predviđeno sutra za 10 sati, ali sigurni budite, neće to završiti samim glasanjem, jer sam siguran da će biti zahtjeva za stankama i tko zna čega sve ne, ne bi li se donijeli zaključci koje oporba traži jedne vrste, vladajući druge, a predsjednik je u zahtjevu za sjednicom rekao nešto treće, i to isto pratite sutra u našem programu. A mi se vidimo ponovno sutra u Dnevniku u 18 sati. Doviđenja.